Krenuli pregovori oko bombastičnog transfera Danija Olma. Zbog transfera Dinamo bi mogao dobiti milijune eura. Ljudi moji, ostavite like, ostavite subscribe, pa možemo krenuti s videom. Dani Olmo mogao bi i vjerojatno hoće u ljetnom prijelaznom roku promijeniti klub. Za njegove usluge zainteresiran je engleski klub Chelsea, koji je pokrenuo razgovore s Leipzigom oko potencijalnog transfera bivšeg igrača Dinama. Kako piše Football Transfers, Chelsea će od ovog ljeta tražiti zamjene za Conora Gallaghera i Rahima Sterlinga, a španjolski reprezentativac im je u toj priči glavna meta. Izvori bliski situaciji koja se odvija u Chelsea naglašavaju kako bi se Dani Olmo mogao odlično uklopiti u Chelseavu napadačku igru zbog svoje agilnosti i vještine s loptom. Naglašavaju isto tako da je riječ o polivalentnom igraču koji može pokriti više pozicija u ofenzivnom dijelu momčadi, a jako je uspješan u situacijama 1 na 1, kao što smo mogli to vidjeti jučer protiv Brazila. Trener Chelsea Mauricio Pochettino označio je Danija Olma ključnom metom za dovođenje u ljetnom prijelaznom roku, ali s pretpostavkom da se prvo proda Gallagher kako bi se zadovoljili uvjeti financijskog fair playa. Kao što već znamo, Olmo je dijete Barcelone koje je afirmaciju doživjelo baš u Dinamu. U Maksimir je stigao 2015. godine, a u Leipzig otišao 2020. godine u transferu vrijednom 29 milijuna eura. Da Olma ugovor s Leipzigom veže do lipnja 2027. godine, a prema Transfermarktu vrijedi ravno 50 milijuna eura. Isto tako Olmo u svom ugovoru s Leipzigom ima otkupnu klauzulu u iznosu od 60 milijuna eura. Dinamo ipak nema pravo na postotak od iduće prodaje, već pravo na 20% razlike od idućeg transfera. Pritom se oduzima sve što je Leipzig do sad isplatio Dinamu, no i dalje naravno modrima se smiješi jako dobra zarada u milijunima eura. Evo ljudi moji, to je to od ovog videa. Malo smo se pozabavili Dani Olmom i profitom koji bi Dinamo trebao dobiti. Ostavite like, pišite komentare, pretplatite se na kanal i mi se vidimo u nekom idućem videu. Lijep pozdrav!